vaše povjerenje, jednako kao i čelnika stranke Možemo, odnosno gradonačelnika Zagreba? Ja ne odlučujem o tome ko će biti ravnatelj te bolnice. Međutim, kao neko ko je povjerovao prvim navodima koji su dani, mogu reći da sam neugodno iznenađen da je toliko vremena trebalo da se prizna nešto što je navodno više puta bilo ukazano ravnateljici. Tu se moraju dati puno jasniji odgovori od onih koje smo do sada čuli i nakon toga ćemo razgovarati o pitanjima povjerenja i svega ostaloga.